U ovoj seriji putujemo kroz misteriozne i zabranjene gradove antike, mjesta koja su odigrala ključnu ulogu u povijesti, ali su iz raznih razloga pala u zaborav. Ovi gradovi, puni tajni, legendi i skandala, ostavili su tragove koji izazivaju maštu i danas. Iako su bili centri moći, kulture i trgovine, mnogi od njih nestali su iz povijesti iznenadnim padom, neobjašnjivim okolnostima ili su jednostavno ignorirani od strane povjesničara. Kroz svaku priču otkrićemo kako su ti gradovi postali zaboravljeni, ali i što je to što ih čini toliko intrigantnima. Ako vas zanima ova misterozna povijest, ne zaboravite lajkati, pretplatiti se na kanal i krenuti s nama na ovo putovanje. Počinjemo sada. U prvoj priči upoznajemo grad u dolini Kraljeva, čije su ruševine danas gotovo potpuno neprepoznatljive. Iako je bio centar vladavine sa zapanjujućim piramidama i kompleksnim hramovima, povijest ovog grada nestala je u samo nekoliko desetljeća. Drevni zapisi govore o njegovom propadanju zbog političkih borbi i prirodnih katastrofa, no do danas nije jasno što je točno uzrokovalo njegov pad. Usprkos tome, arheolozi nisu prestali istraživati ostatke, nadajući se da će pronaći tragove koji će otkriti više o njegovim neistraženim tajnama. Grad u dolini Kraljeva bio je nevjerojatno razvijen, s monumentalnim građevinama koje su svjedočile o naprednoj civilizaciji koja je tada cvjetala. Piramide koje su se uzdizale u nebo, hramovi posvećeni bogovima i kompleksne grobnice vladara, sve to ukazuje na veliki kulturni i politički značaj. Međutim, tijekom vremena ovaj grad je postao napušten, a brojni tragovi o njegovoj povijesti ostali su u magli. Jedan od ključnih razloga za njegov pad bili su stalni politički sukobi između vladajućih klanova. Ovi sukobi često su dovodili do destabilizacije, što je dodatno otežavalo održavanje vlasti i infrastrukture. U isto vrijeme, grad je bio podložan prirodnim katastrofama. Poplave, potresi i suše česti su bili izazivači velikih problema za stanovništvo. Međutim, nijedno od tih objašnjenja nije potpuno zadovoljilo znanstvenike, jer nema konkretnih dokaza koji bi objasnili iznenadni nestanak grada. Arheolozi su tijekom godina otkrili brojne tragove ove civilizacije. Ruševine koje danas postoje govore o njegovom nekadašnjem veličanstvu, ali mnogi detalji još uvijek ostaju nepoznati. Neki vjeruju da su stanovnici grada napustili svoje domove zbog prijetnje od strane susjednih naroda, dok drugi smatraju da je grad napustila većina zbog nedostatka resursa ili stalnih prijetnji od prirodnih nepogoda. Iako su istraživanja u ovom području dala određene rezultate, mnoge tajne ovog grada i dalje su nedostupne. Stručnjaci nastoje razjasniti mnoge misterije i tragove koje su ostavili nekadašnji stanovnici, nadajući se da će otkriti ključne informacije koje će omogućiti bolje razumijevanje povijesti ovog tajanstvenog grada. Zanimljivo je i to da su neki od arheologa koji su radili na istraživanju ovog grada iznijeli teoriju da možda nikada nećemo u potpunosti shvatiti što je uzrokovalo njegov pad, jer se mnogi podaci iz tog vremena jednostavno ne mogu rekonstruirati. Na kraju, grad u dolini Kraljeva ostaje jedno od najintrigantnijih mjesta antike koje ne prestaje izazivati zanimanje istraživača i povjesničara. Tajne koje skriva možda će jednog dana biti otkrivene, ali do tada on ostaje samo još jedan zagonetan dio naše prošlosti koji nam nudi više pitanja nego odgovora. Dalje selimo se u grad Ubar, poznati kao Oasis 1001 noći. Bio je to grad blata smješten u pustinji, čiji su trgovci trgovali najcjenjenijim začinima i dragocjenostima, a smješten uz glavne trgovačke putove bio je most između različitih kultura i naroda. Grad Ubar bio je simbol raskoši, impozantnih zgrada te luksuznog života. Međutim, iznenadna katastrofa koja je zahvatila ovo mjesto
učinila je grad potpuno nestalim u samo nekoliko godina. Prema legendama, Ubar je bio poznat po svojoj bogatstvu, koju su priskrbili trgovci začinima, dragocjenostima i drugim vrijednim robama. Grad je bio pravo trgovinsko središte u arapskoj pustinji, a priče o njegovom blatu, raskošnim palatama i izvrsnim rukotvorinama putovale su kroz generacije. Gradski trgovi bili su prepuni života, a tisuće ljudi prolazile su kroz Ubar, noseći bogatstva i kulturološke utjecaje iz različitih krajeva. Smješten u strateškoj pustinskoj oazi, grad je postao ključna točka na trgovačkim rutama. Međutim, unatoč svojoj važnosti i prosperitetu, Ubar je vrlo brzo nestao. Iako su mnogi povjesničari tvrdili da je grad bio uništen u nekoj vrsti prirodne katastrofe, poput potresa ili velikih pješnih oluja koje su prekrile grad, pravi uzrok njegovog nestanka i dalje je nepoznat. U arheološkim iskopavanjima koja su provedena u 20. stoljeću otkriveni su fragmenti koji svjedoče o postojanju grada, ali nijedno od tih otkrića nije u potpunosti objasnilo što je uzrokovalo njegov iznenadni pad. Nekoliko teorija pokušava objasniti nestanak Ubara. Jedna od njih govori o klimatskim promjenama koje su izazvale sušu i iscrpljivanje resursa, što je moglo učiniti grad neodrživim. Druge teorije spominju mogućnost da su nomadske plemena iz susjednih regija napala grad, pljačkali bogatstva i uništili njegovu infrastrukturu. Neki istraživači također vjeruju da su trgovinske rute pomaknule, ostavljajući Ubar bez svojih glavnih izvora prihoda. No, sve ove teorije ostaju samo spekulacije, jer ne postoji konkretan dokaz koji bi mogao potvrditi bilo koju od njih. Pored tih teorija, postoji i zanimljiva veza između Ubara i legendi o oazi bogova, koja je dio lokalnih mitova. Prema tim pričama, Ubar je bio blagoslovljen bogatstvom koje su mu podarili bogovi, ali kako je stanovništvo grada postalo oholi i pohlepni, bogovi su odlučili uništiti grad kao kaznu za njihove grijehe. Ova mitološka priča upućuje na simboliku kazne koja je stigla u obliku uništenja, a grad je doslovno nestao, progutan od pustinje. Iako je povijest Ubara ispunjena misterijama i neodgovorenim pitanjima, arheolozi i dalje nastavljaju tragati za novim dokazima koji bi mogli otkriti više o ovom nestalom oaznom gradu. Iako su neka od tih istraživanja dala pomake, kao što su pronađeni ostaci starih građevina i artefakata, Ubar i dalje ostaje jedan od najvećih arheoloških misterija. Mnoge su legende o Ubari preživjele tisućljećima, postajući ključni dio kulturnog nasljeđa Beduina, koji su nastavili pričati o ovom mističnom gradu u svojim pjesmama i pričama. Ubar je postao simbol zlatne ere, ali i opomena o tome kako i najmoćniji gradovi mogu nestati u samo nekoliko trenutaka, ostavljajući za sobom samo tragove prošle slave. Iako njegova sudbina ostaje nepoznata, Ubar zasigurno ima posebno mjesto u povijesti, gdje legenda o njegovom nestanku nadmašuje stvarnost, a njegova prošlost ostaje zauvijek uklesana u povijesnim pričama. Sljedeća destinacija nas vodi u grad Tiahuanaco, koji je bio kulturni i politički centar stare civilizacije na granici Bolivije i Perua. Smješten na visini od preko 3800 metara, Tiahuanaco je jedno od najfascinantnijih i najzagonetnijih arheoloških nalazišta na svijetu. Grad je bio poznat po svojim monumentalnim kamenim strukturama i neobičnim reljefima koji upućuju na napredne tehnologije, čiji se načini gradnje još uvijek ne mogu u potpunosti objasniti. Tiahuanaco je bio ujedno i vjerski, politički i kulturni centar, a njegova važnost u predkolumbovskoj Americi bila je neprocjenjiva.
Ipak, više od 1000 godina nakon njegovog napuštanja, mnogi od njegovih najvećih misterija ostaju nerazjašnjeni. Grad je bio izgrađen od ogromnih kamenih blokova, čiji su težinski kapaciteti nadmašivali bilo što bi se moglo zamisliti u tom vremenu. Najpoznatija građevina u Tiahuanacu je Akapana piramida, koja se uzdiže do visine od 16 metara, a pred njom se nalazi i ogromna platforma poznata kao Kalasasaja, koja je korištena za ritualne svrhe. Iako su mnogi arheolozi proveli godine proučavajući grad, još uvijek nisu pronašli odgovore na pitanja o tome tko su bili njegovi tvorci, kako su uspjeli podići tako masivne strukture i koji je bio točan razlog zbog kojeg je grad napustio svoje stanovništvo. Neki istraživači vjeruju da su Tiahuanaco osnovali ljudi koji su došli s viših civilizacija, sugerirajući da je grad mogao biti naseljen od strane naroda koji su imali pristup naprednoj tehnologiji. Iako takva teorija zvuči nevjerojatno, brojni tragovi u Tiahuanacu, kao što su savršeno usklađeni kameni blokovi, nepravilne figure u reljefima i misteriozni artefakti, stvaraju dojam da su Tiahuanacovi graditelji imali znanje koje nije bilo poznato drugim civilizacijama tog vremena. Međutim, do sada nijedno od tih otkrića nije moglo objasniti kako su ti ljudi uspjeli ostvariti te napredne građevinske i tehnike. Neki čak sugeriraju da su korišteni napredni alati i metode koje nisu ostavile nikakve tragove, dok drugi misle da je grad mogao imati utjecaj od vanzemaljskih tehnologija, što je postalo popularna teorija među nekim modernim istraživačima. Znanstvenici koji se protive ovoj teoriji tvrde da su te tvrdnje više inspirirane fikcijom nego stvarnim znanstvenim činjenicama. Osim toga, jedno od najtajanstvenijih otkrića u Tiahuanacu je Porta del Sol, vrata sunca, masivni kamen s uklesanim reljefom koji prikazuje figure, moguće bogove ili mitološka bića, smješten na ulazu u grad. Prema nekim tumačenjima, ovaj kamen mogao bi ukazivati na astronomsku ili vjersku povezanost starosjedilaca. Neki smatraju da je grad Tiahuanaco bio promatračnica za kretanje zvijezda, jer je precizno usklađen s astronomskim fenomenima kao što su pomrčine i solsticiji. Iako su arheolozi proveli brojne iskopine i analizirali mnoge artefakte, Tiahuanaco još uvijek čeka na svoja otkrića. Postoji nekoliko teorija o njegovom padu, no nijedna nije definitivno potvrđena. Mogući razlozi uključuju napade susjednih plemena, unutarnje političke borbe ili ekološke promjene poput suše koja je mogla uništiti resurse. Također, neki spekuliraju da je grad napustila većina stanovništva zbog religioznih razloga ili čak zato što je grad postao nesiguran zbog svoje političke i ekonomske moći. Nakon napuštanja, grad je prešao u zaborav, iako su mnogi drevni tekstovi spominjali Tiahuanaco kao mjesto moći i tajne. Do današnjeg dana, ostaci ovog misterioznog grada u Andama privlače znanstvenike i turiste iz cijelog svijeta, no nikome još nije pošlo za rukom da u potpunosti razjasni sve misterije koje on skriva. Grad Tiahuanaco ostaje zagonetan simbol prošlih civilizacija, čiji tragovi još uvijek izazivaju divljenje, ali i mnoge sumnje. Za sada Tiahuanaco stoji kao svjetionik prošlih vremena, grad koji je postojao prije više od 1000 godina, a čije je postojanje ostalo zapisano u kamenim blokovima i mitovima. Ova nevjerojatna arheološka lokacija, smještena u jednoj od najnepristupačnijih regija svijeta, ostaje ključni komad slagalice koji još uvijek čeka da bude u potpunosti riješen. Vraćamo se u Egipat, ali ovog puta na spomenuti grad Tanis, koji je dugo bio smatran samo još jednim drevnim naseljem. Iako je danas gotovo neprepoznatljiv, Tanis je nekoć bio važan politički centar, i to u jednoj od najvažnijih epoha egipatske povijesti tijekom Novog kraljevstva.
Smješten u delti Nila, Tanis je imao strateški položaj koji je omogućio trgovinu i interakciju s mnogim drugim starim civilizacijama, uključujući one u Levantu, Anatoliji i Nubiji. Iako su mnogi zapisi o ovom gradu nestali kroz povijest, arheološka istraživanja počela su otkrivati pravu vrijednost i značaj Tanisa, dok su ostaci grobnica i hramova svjedočili o njegovoj nekadašnjoj moći. Jedan od ključnih trenutaka u povijesti Tanisa bio je u 21. dinastiji, kada je grad postao prijestolnica Egipta, zamijenivši Thibe koja je bila u opadanju. Ovo je razdoblje kada je Tanis bio centar političkog života i moći, a faraoni koji su vladali iz tog grada sagradili su impozantne grobnice, hramove i spomenike. Ovi ostaci, koji su kasnije otkriveni tijekom arheoloških iskopina, ukazuju na bogatstvo i značaj koji je Tanis imao u egipatskoj povijesti. Ipak, nakon nekoliko stoljeća, grad je postupno postao napušten. Zagonetno je to što su mnogi zapisi o Tanisu nestali, a grad je postao gotovo neprepoznatljiv tijekom vremena. Nije poznato zbog čega su zapisnici o njegovoj povijesti nestali iz povijesnih izvora, ali postoji nekoliko teorija. Jedna od njih sugerira da su neprijateljski napadi, pljačke i ratovi s okupatorskim silama mogli dovesti do uništenja važnih tekstova i spisa. Druga teorija ukazuje na to da je Tanis bio napustio zbog prijetnje stranih invazija i političke nestabilnosti koja je nastala nakon propasti Novog kraljevstva. Bez obzira na to što je uzrokovalo njegovu zaboravljenost, činjenica je da je Tanis pao u zaborav, a većina drevnih izvora koji su spominjali grad bila je uništena ili izgubljena. Iako je grad bio napustio nakon raznih bitaka, invazija stranih okupatora te prirodnih nepogoda koje su ga pogodile, arheološka istraživanja u 19. i 20. stoljeću počela su otkrivati tragove ove drevne civilizacije. Ruševine Tanisa, koje uključuju impozantne hramove i grobnice, svjedoče o velikoj moći i značaju koje je grad imao. Posebno impresivna je grobnica faraona Šešonka I, jednog od najpoznatijih faraona 22. dinastije, koja je pronađena u Tanisu. Osim faraonskih grobnica, nađeni su i brojni predmeti iz svakodnevnog života, uključujući keramiku, nakit i alate koji svjedoče o životu u ovom važnom egipatskom centru. Unatoč značajnim arheološkim otkrićima, Tanis je i dalje ostao djelomično misterozan. Iako su grobnice i hramovi koji su otkriveni pružili neke odgovore o životu u ovom gradu, mnoga pitanja ostaju bez odgovora. Na primjer, nije jasno zbog čega su stanovnici grada napustili Tanis u trenutku kada je grad bio na vrhuncu svoje moći. Teorije sugeriraju da su invazije stranih naroda, kao što su Libijci i Nubijci, uzrokovale slabljenje političke moći Tanisa, dok je druga teorija ukazivala na prirodne nepogode, poput poplava i suša, koje su uzrokovale opadanje grada. Kada je Tanis bio napušten, ostatak Egipta je također doživio veliku političku i kulturnu transformaciju, što je vjerojatno dodatno otežalo očuvanje gradskih zapisa i spisa. S vremenom, grad je postao gotovo neprepoznatljiv, prekriven pijeskom i zaboravljen od strane kasnijih civilizacija. No, uprkos tome, Tanis je danas važno arheološko nalazište koje pomaže istraživačima da bolje razumiju složenu povijest Egipta i njegovih dinastija. Tanis, iako zaboravljen za mnoge stoljeća, i dalje fascinira sve koji proučavaju povijest drevnog Egipta. Njegove tajne, iako djelomično otkrivene, i dalje čekaju da budu potpuno razjašnjene. Arheolozi nastavljaju istraživati ruševine ovog zagonetnog grada, u nadi da će otkriti još više tragova koji će pomoći u razumijevanju zašto je Tanis nestao u magli povijesti. Grad Petra, smješten u Jordanu, bio je nevjerojatno važan trgovački centar i mjesto kulturnih razmjena. Iako danas privlači turiste iz cijelog svijeta svojom impozantnom arhitekturom isklesanom u stijeni, Petra je bila centar života u antici.
Osnovana u 6. stoljeću prije Krista, Petra je postala ključna točka za trgovinu između arapskog poluotoka, Levanta i Egipta, povezujući različite civilizacije i kulture. Grad je bio poznat po svom jedinstvenom dizajnu, s uskim prolazima i veličanstvenim fasadama koje su bile uklesane u ružičastu stijenu, što je gradu donijelo nadimak ružičasti grad. Petra je bila dom nabatejcima, narodu koji je bio majstor u vodenoj infrastrukturi i trgovini. Nabatejci su stvorili sofisticiran sustav za prikupljanje i distribuciju kišnice, što im je omogućilo da uspješno prežive u sušnoj pustinji. Njihova trgovinska mreža bila je opsežna i obuhvaćala robu poput začina, tamjana, mirisa, tkanina i metala. Grad je bio okružen velikim skladištima i trgovinskim centrima, te se smatrala jednim od najvažnijih urbanih središta Srednjeg istoka. Međutim, Petra je iznenada nestala iz povijesti. Iako su njeni ruševni ostaci preživjeli do današnjih dana, grad je dugo bio napušten i zaboravljen od svijeta. Arheolozi su kroz godine otkrili mnogo o samom naselju, ali nisu uspjeli potpuno objasniti uzrok njegove nagle propasti. Jedna od najpopularnijih teorija ukazuje na prirodne katastrofe, osobito suše koje su uništile poljoprivredne resurse te izazvale smanjenje trgovine i ekonomski pad. Prolongirana suša mogla je prouzročiti smanjenje dostupnosti vode, a time i smanjenje kvalitete života u Petri, što bi moglo biti glavni razlog za napuštanje grada. Druga teorija sugerira da su napadi i političke promjene u okolnim regijama mogli značajno oslabiti grad. Petra je bila podložna napadima drugih naroda, a političke promjene u ranoj novoj eri dovele su do slabljenja njezine moći. Iako su nabatejci bili vrsni ratnici, grad se suočavao s prijetnjama od susjednih naroda, uključujući Rimljane, koji su na kraju preuzeli kontrolu nad Petrom 106. godine nove ere. Neki povjesničari vjeruju da je grad počeo opadati upravo zbog toga što su postali pod vlašću Rimljana, koji su preusmjerili trgovinske rute, a na kraju su zanemarili značaj Petre. Nakon rimskog osvajanja, Petra je izgubila svoj trgovinski značaj, jer su nove trgovačke rute počele koristiti druge gradove i luke. S vremenom je Petra pala u zaborav i prepuštena elementima. U srednjem vijeku Petra je bila gotovo potpuno nepoznata ostatku svijeta. Nisu je spominjali ni povjesničari ni trgovci, a grad je bio izgubljen u pijesku i planinama. Petra je ponovno otkrivena tek u 19. stoljeću, kada je švicarski istraživač Johann Ludwig Burckhardt otkrio grad i donio ga na svjetsku pozornicu. Njegovo otkriće ponovno je fasciniralo svijet, a Petra je danas jedno od najpoznatijih arheoloških nalazišta na svijetu, upisano na UNESCO-v popis svjetske baštine. Iako su mnoge teorije o njenom nestanku provedene kroz arheološka istraživanja, povjesničari i dalje nisu pronašli konkretne dokaze koji bi objasnili što se točno dogodilo s ovim velikim trgovačkim centrom. Nijedna od teorija nije pružila jasnu sliku o tome zašto su nabatejci napustili grad koji je bio toliko važan. Je li to bio rezultat klimatskih promjena, političkih previranja ili jednostavno ekonomske propasti? Iako je teško donijeti konačan zaključak, činjenica je da Petra, grad uklesan u stijeni, ostaje ne samo fascinantno arheološko otkriće, već i simbol nekadašnje slave koja je iznenada nestala. Ovaj ružičasti grad, utemeljen na trgovini i naprednoj tehnologiji, i dalje je misterij koji svijet pokušava odgonetnuti, a njegove tajne ostaju duboko ukopane u pješčanim padinama Jordanske pustinje. Zaronimo sada u mitski grad Atlantidu, koji je postao simbol izgubljene civilizacije. Prema Platonovim zapisima, Atlantida je bila napredna civilizacija koja je nestala u velikoj katastrofi. Zbog svoje veličine i moći, Atlantida je postala predmet mnogih teorija i spekulacija kako u povijesti, tako i u modernim vremenima. Platon u svojim dijalozima Timeus i Kritijas
Opisuje Atlantidu kao veliku i moćnu otok državu koja je preživjela nekoliko tisuća godina prije nego što je nestala u potpunosti, navodno zbog potopa izazvanog božanskom kaznom. Prema Platonu, Atlantida je bila smještena izvan stupova Herkulovih, današnje Gibraltarske tjesnace, a njeni stanovnici bili su tehnološki napredni, vrsni pomorci, arhitekti i ratnici. Atlantida je bila bogata resursima i u potpunosti razvijena, s naprednim sustavima za navodnjavanje, mostovima, kanalima i navodno moćnim oružjima. Čak su i društvena pravila i organizacija bila vrlo napredna prema Platonu, što je činilo Atlantidu primjerom idealnog društva. Međutim, usprkos svom napretku i moći, Atlantida je pala zbog moralne dekadencije i pohlepe svojih stanovnika, što je prema Platonu izazvalo Božju kaznu, veliku katastrofu koja je uništila civilizaciju. Ova priča o Atlantidi postala je temelj mnogih mitova, legendi i teorija koje su se razvijale kroz stoljeća. Bez obzira na to što je Platon spomenuo Atlantidu kao povijest koja se dogodila tisućama godina prije njegovog vremena, mnogi su povjesničari i istraživači pokušavali pronaći fizičke dokaze da je ova civilizacija stvarno postojala. Nažalost, do danas nijedno konkretno arheološko otkriće nije potvrđeno, a sve što imamo su spekulacije. Jedna od najpoznatijih teorija o Atlantidi je da se ona nalazi negdje u Sredozemlju ili Atlantiku, ali nijedna od tih lokacija nije ponudila jasne dokaze. Neki su čak tvrdili da je Atlantida smještena u blizini Azora, Kanarskih otoka ili u zapadnom dijelu Mediterana. Međutim, svi pokušaji da se locira stvarna Atlantida nisu donijeli nikakve uvjerljive rezultate. Jedan od najpoznatijih i najkontroverznijih pokušaja bio je istraživanje podvodnih ruševina u blizini Bahama, za koje su mnogi tvrdili da predstavljaju ostatke Atlantide, ali su arheolozi odbacili te tvrdnje kao pseudopovijesne. Atlantida je također često povezivana s drugim legendarnim civilizacijama koje su nestale u velikim katastrofama, poput Lemurije i Mu, što samo povećava misterij i fascinaciju vezanu uz ovo mitsko mjesto. Neki su teorizirali da je Atlantida možda bila prethodnica svih poznatih civilizacija, pa čak i izvor velikih mitova o potopima koji se javljaju u mnogim kulturama diljem svijeta, uključujući biblijski potop u judaizmu i kršćanstvu. Iako nije pronađen nijedan konkretan arheološki dokaz, postoje mnoge teorije o tome što je moglo biti uzrok Atlantidine propasti. Neki povjesničari sugeriraju da bi to mogao biti prirodni potres, tsunami ili vulkanska erupcija koja je uništila gradove i uronila otok u more. Drugi sugeriraju da je Atlantida bila tehnološki toliko napredna da je nestala zbog vlastite pohlepe i samouništenja, što je uskladilo priču sa modernim temama o ekološkim katastrofama i samouništenju civilizacija. Nadalje, fascinacija Atlantidom nije samo povijesna, već je duboko ukorijenjena u popularnoj kulturi. Ova mitska civilizacija postala je predmetom brojnih romana, filmova i televizijskih serija. Od Atlantis u grčkoj mitologiji do modernih interpretacija u filmovima kao što su The Atlantis Gene i Stargate. Atlantida je postala simbol velikih civilizacija koje su nestale u velikim katastrofama, često u kontekstu apokaliptičnih scenarija. Jedan od razloga zbog kojeg Atlantida i dalje fascinira ljude je to što ona simbolizira sve ono što bi mogla biti napredna, ali propala civilizacija. U ovom modernom dobu, gdje se suočavamo s pitanjima globalnih klimatskih promjena, tehnološkog napretka i moralne odgovornosti, priča o Atlantidi izaziva duboko promišljanje o tome koliko su napredne civilizacije ranjive na vlastitu pohlepu i neodgovornost. Atlantida, kao simbol izgubljene mudrosti, podsjeća nas na krhkost ljudskog postojanja i na to koliko brzo možemo izgubiti ono što smo stvorili. Atlantida ostaje jednim od najvećih misterija svijeta
Ne samo zbog svog nestanka, nego i zbog njenih legendi koje su oblikovale cijele generacije. Iako do danas nije pronađen nijedan konkretan dokaz o njenom postojanju, mit o Atlantidi nastavlja živjeti, ne samo u arheološkim krugovima, nego i u mašti i kulturi koja nas okružuje. Tajna Atlantide vjerojatno nikada neće biti potpuno razjašnjena, ali upravo zbog te nepoznanice i mitološke moći ona i dalje ostaje enigma koja će nastaviti fascinirati i nadahnjivati ljude na istraživanje i otkriće. Na grebenima Jadranskog mora smješten je grad Diokletijanov, poznat po impresivnoj palači koju je izgradio car Dioklecijan, jedan od najpoznatijih rimskih vladara. Ova monumentalna građevina, koja se danas naziva Dioklecijanova palača, bila je simbol moći i bogatstva rimskog carstva u njegovim posljednjim godinama. Dioklecijan, koji je vladao od 284. do 305. godine, odlučio je izgraditi ovaj grad kao svoje vlastito utočište nakon abdikacije, stvarajući kompleks koji nije bio samo carska rezidencija, već i centar administracije i vojne moći. Palača je bila impresivna i sofisticirana, s velikim dvorištima, hramovima i luksuznim vilama, i sve je to bilo okruženo visokim zidinama koje su štitile stanovnike od vanjskih prijetnji. Iako je Dioklecijanov grad bio simbol moći, izuzetno dobro planiran i izgrađen, grad je polako nestajao. U početku je palača služila kao utvrda, te je u njoj bilo smješteno carsko vojno i političko sjedište. S vremenom je međutim došlo do promjena u političkoj situaciji Rimskog carstva, što je dovelo do opadanja važnosti Dioklecijanove palače. Početak propasti počeo je s padom zapadnog Rimskog carstva 476. godine, a nakon toga grad je pretrpio i niz drugih udara, od političkih promjena, invazija do prirodnih katastrofa. Jedan od ključnih razloga za opadanje Dioklecijanovog grada bila je činjenica da su se u 7. stoljeću promijenile političke i ekonomske okolnosti. U to su vrijeme Slaveni počeli napadati obalu Jadranskog mora, a grad je bio podložan pljačkama i napadima. Zbog slabijeg političkog centraliziranja, grad je izgubio svoj strateški značaj. Ubrzo su mnogi stanovnici napustili grad, a ona unutrašnja administracija koja je održavala funkcioniranje palače počela je opadati. Dioklecijanova palača, koja je bila nekada centar moći, ubrzo je postala samo ruševina. Kroz arheološka iskapanja znanstvenici su pokušali rekonstruirati njegovu prošlost i shvatiti što je sve omogućilo brz opadanje ovog jedinstvenog nasljeđa. Iako su mnogi dijelovi palače sačuvani, mnogi drugi ostali su uništeni tijekom godina. Tijekom srednjeg vijeka grad je u potpunosti napušten, a ostaci zgrada i struktura postali su samo tihi svjedoci prošlih vremena. Arheolozi su proučavali ostatke rimskih vila, podova, skulptura i zidanih struktura kako bi rekonstruirali sliku o životu u Diokletianovom gradu, ali mnogi podaci još uvijek ostaju izgubljeni. Znanstvenici su otkrili brojne relikte koji svjedoče o njegovom prvobitnom značaju, ali mnogi tragovi, uključujući važnu administrativnu i kulturnu infrastrukturu, ostali su nepoznati. Na primjer, Dioklecijan je, prema izvještajima, bio izuzetno posvećen njegovoj rezidenciji, te se vjeruje da je grad imao sofisticiranu vodoopskrbu i sustave za grijanje, što je u to vrijeme bilo izuzetno napredno. Međutim, većina tih sustava uništena je tijekom kasnijih razdoblja, a mnogi spisi o samoj palači i njenoj funkciji nisu sačuvani. Palača je bila izgrađena od vrlo čvrstih materijala, uključujući kamen iz okolnih kamenoloma, a visoki zidovi i okrugle kule bili su znakovi njezine obrambene funkcije. S vremenom je, međutim, palača bila korištena od strane novih stanovnika koji su gradili vlastite kuće unutar nje. Tadašnji ljudi nisu shvaćali puni značaj arhitekture i struktura koje su ostale iza Rimljana.
Iako su mnogi izvori spominjali postojanje slavne palače, ona je postupno nestajala iz svijesti ljudi, a grad je bio prepušten zaboravu. Iako je danas grad postao dio splitske gradske jezgre, mnoge njegove tajne i dalje čekaju da budu otkrivene. Danas je Dioklecijanova palača pod zaštitom UNESCO-a, te se smatra jednim od najbolje očuvanih rimskih spomenika na svijetu. Grad, koji je nekada bio simbol moći, sada je postao simbol povijesti, jer je u njemu živjela mnogobrojna kultura, ali i preživjeli tragovi prošlih tragedija i političkih sukoba. S obzirom na činjenicu da je Dioklecijanov grad toliko bogat povijesnim slojevima, istraživači nastavljaju proučavati ovaj starodavni grad u potrazi za novim saznanjima o njegovoj prošloj slavi i opadanju. Iako danas posjećuju turističke brodove i hodočasnici koji dolaze u Split kako bi vidjeli ostatke ove monumentalne palače, ona ostaje jedan od misterioznih gradova koji je kroz vrijeme izgubio svoj prvorazredni značaj. Pomaknimo se sada u Sredozemlje, u grad Knossos na Kreti, koji je bio centar minojske civilizacije, jedne od najnaprednijih kultura Europe u doba brončanog doba. Knossos, smješten u srcu Krete, bio je mnogo više od običnog grada. Bio je simbol moći, umjetnosti i tehnološkog napretka. Zamišljen kao luksuzni kraljevski kompleks, Knossos je bio dom moćnim kraljevima, ali i centar trgovine i kulturnih razmjena. Grad je bio poznat po svojim impozantnim palatama, ukrašenim freskama, sofisticiranim sustavima za odvodnju, kanalima i složenim strukturama, koje su svjedočile o naprednoj graditeljskoj tehnici minojske civilizacije. Iako je Knossos bio vrlo razvijen, kao i cijela minojska kultura koja je obuhvaćala obalu Krete i okolna područja, povijest ovog grada završila je iznenadnim padom u 15. stoljeću prije nove ere. Iako su se grad i civilizacija razvijali stoljećima, njihove nagle promjene ostale su jedno od najvećih povijesnih misterija. Mnogi znanstvenici i arheolozi vjeruju da je propast Knossa bila uzrokovana katastrofalnom vulkanskom erupcijom na otoku Santorini, Tera, koja je imala dalekosežne posljedice za cijeli sredozemni svijet. Vulkanska erupcija, koja se dogodila otprilike 1600. godine prije nove ere, bila je jedna od najmoćnijih u povijesti, a njezine posljedice bile su katastrofalne ne samo za Santorini, već i za Kretu i ostatak Egejskog svijeta. Erupcija Santorinija izazvala je ogroman tsunami koji je uništio obalu Krete, uključujući Knossos. Osim toga, pepelni slojevi koje su ostavili vulkanski plinovi i pepeo mogli su uništiti plodnu zemlju, što je otežalo poljoprivredu, ključnu za minojsku ekonomiju. Iako se nije dogodio potpuno trenutni kolaps, istraživanja sugeriraju da su posljedice erupcije stvorile dugoročne ekonomske i političke probleme za minojsku civilizaciju. No, najrazorniji utjecaj ove katastrofe bio je na društvenoj i političkoj stabilnosti Knossa. Grad je, usprkos tome, još neko vrijeme nastavio postojati, ali je njegov utjecaj i moć polako opadao, a minojska civilizacija je izgubila svoju prevlast u regiji. Dodatni faktori koji su mogli pridonijeti padu Knossa bili su vanjski napadi. Iako su Minojci bili vrsni trgovci i mornari, povjesničari vjeruju da su njihove trgovačke rute bile ugrožene napadima sa strane. Grci s kopna, u to vrijeme poznati kao Miceneanci, mogli su imati ulogu u postupnoj destabilizaciji minojske moći. Moguće je da su nakon početnih napada došli do Knossa i uništili grad ili barem smanjili njegov politički značaj. Činjenica da je Knossos napustio svoju raniju ulogu kao politički centar Krete još je jedna od činjenica koja ukazuje na njegov propadanje. Unatoč tome što je Knossos nestao u zaboravu, do današnjih dana ostao je legendarno mjesto koje je izazivalo fascinaciju. Njegovi ostaci, posebice poznati kraljevski kompleks,
ostali su jedni od najvažnijih arheoloških lokaliteta na svijetu. Mnoge legende i mitovi povezani s Knosom još uvijek žive kroz drevnu grčku mitologiju. Jedna od najpoznatijih priča koja se povezuje s Knosom jest ona o Minotauru, mitskom biću koje je navodno živjelo u labirintu izgrađenom u palači. Iako ova legenda nije povijesno potvrđena, ona je postala simbolički prikaz moći i složenosti Knosa, te njegove sposobnosti da stvori mitske svjetove u stvarnosti. Arheolozi koji su istraživali Knossos otkrili su nevjerojatne ostatke civilizacije, uključujući kompleksne freske koje prikazuju plesače, borbe i svakodnevni život Minojaca. U palači Knossos pronađeni su i artefakti koji svjedoče o njihovim vještinama u keramici, tkanju, metalurgiji i trgovini. Iako mnogi od ovih dokaza ukazuju na visoki kulturni i tehnološki napredak, točno razumijevanje života u Knossu i uzroka njegovog pada ostaje nejasno. Arheološki nalazi u Knossu još uvijek potiču mnoga istraživanja i spekulacije među povjesničarima i znanstvenicima. Knossos danas ne samo da ostaje važno arheološko nalazište, već i mjesto neprestanog istraživanja. Mnoge teorije nastale su u pokušajima da se shvati što je točno izazvalo propast ove fascinantne civilizacije. Iako je erupcija Santorinija neosporno imala razoran učinak, moderna istraživanja sugeriraju da je Knossos mogao opadati i zbog drugih unutarnjih čimbenika, kao što su društvena nestabilnost ili pad u političkoj moći. Mnogi vjeruju da je napuštanje Knossa bilo postupno, jer je grad izgubio svoju snagu i status, dok su drugi dijelovi Krete nastavili rasti pod novim vlastima. Danas Knossos ostaje simbol prohujalog vremena, a ruševine palače govore o jednoj od najmoćnijih i najuzbudljivijih civilizacija koja je ikada postojala na Sredozemlju. Iako je minojski svijet nestao, njegov utjecaj na umjetnost, kulturu i arhitekturu ne može biti zaboravljen. Iako se možda rijetko spominje u modernoj povijesti, Knossos i dalje fascinira znanstvenike i posjetitelje koji dolaze u Kretu da bi doživjeli ovaj drevni grad i njegove nevjerojatne tajne. Povijest nas vodi do misterioznog grada Uruk, jednog od najvažnijih i najutjecajnijih središta u sumerskoj civilizaciji, koja je postavila temelje za mnoge moderne civilizacije. Uruk, smješten u Mesopotamiji, u području između rijeka Tigrisa i Eufrata, bio je ne samo političko i ekonomsko središte, već i važno kulturno središte. Tijekom svog vrhunca, oko 3000 godina prije nove ere, Uruk je bio jedan od najvećih i najmoćnijih gradova na svijetu. Sa više od 50.000 stanovnika, što je za to doba bila ogromna populacija, Uruk je bio centar koji je oblikovao mnoge aspekte tadašnjeg društva i kulture. Uruk je bio poznat po svojim nevjerojatnim arhitektonskim ostvarenjima. Grad je imao monumentalne zidove, hramove i zgrade koje su bile izgrađene od opeke, a najpoznatija građevina bila je Ziguratska kula, koja je služila kao vjerski centar posvećen bogu Anu, zaštitniku neba. Ova kula, visoka i impozantna, bila je simbol moći i religijske dubine Uruka. Također, grad je bio dom jedne od prvih pisanih komunikacija u ljudskoj povijesti. Uruk je bio mjesto gdje je razvijen najraniji oblik pisma, poznat kao klinasto pismo, koje je korišteno za vođenje evidencije o trgovinskim transakcijama, zakonima i administrativnim poslovima. Ova inovacija bila je ključna za razvoj ljudskih društava, jer je omogućila pohranu informacija i prenošenje znanja kroz generacije. Unatoč svojoj važnosti i kulturnom bogatstvu, Uruk nije bio imun na pad. Grad je tijekom svoje povijesti doživio nekoliko napada, političkih prevrata i društvenih promjena koje su na kraju doprinijele njegovom opadanju. Jedan od glavnih razloga za pad Uruka bila je serija napada i invazija od strane vanjskih naroda. Sumerska civilizacija bila je često pod prijetnjom od drugih naroda,
a najpoznatiji napadi bili su od strane Akadijanaca, koji su tijekom 24. stoljeća prije nove ere osvojili Uruk. Akadijski kralj Sargon Veliki uspio je osvojiti mnoge sumerske gradove, uključujući Uruk, iako je grad i dalje održavao svoju značajnu ulogu u regiji. I nakon toga, pored vanjskih prijetnji, Uruk je također patio od unutarnjih problema, poput političkih nemira i gospodarske nestabilnosti. U vrijeme kada je Uruk bio na vrhuncu svoje moći, njegovi resursi su počeli opadati, a grad je morao suočiti s problemima održavanja svoje moći. S vremenom, kako su trgovinske rute i vojni savezi postajali manje stabilni, Uruk je počeo gubiti svoj značaj i sve više se povlačio iz središta političkog života. Jedan od ključnih trenutaka u njegovom opadanju bio je pomak u centru moći u regiji. Grad Uruk je postupno gubio svoju dominaciju, a važnost drugih gradova, poput Ura i Lagaša, počela je rasti. Tijekom vremena Uruk je postao manje važno središte, a njegove legende, koje su ranije bile u srcu sumerskog identiteta, polako su zaboravljene. Zbog političkih nemira, društvene promjene i sloma infrastrukture, grad je na kraju pao u zaborav. Osim toga, rijeke Eufrat i Tigris su se povukle, što je uzrokovalo opadanje plodnosti zemlje i dodatno otežalo život u tom području. Iako je Uruk nestao, njegov nasljeđe nikada nije u potpunosti nestalo. Grad je imao dubok utjecaj na razvoj pisma, umjetnosti i urbanog planiranja, a mnogi od njegovih inovacija postali su temelj za kasniji razvoj drugih civilizacija u Mesopotamiji i širom svijeta. Klinasto pismo, koje je razvijeno u Uruku, nastavilo je igrati ključnu ulogu u dokumentiranju ljudskih aktivnosti u regiji i postalo je osnova za buduće pisane jezike. Također, arhitektonski stilovi koji su se koristili u Uruku utjecali su na gradnju u kasnijim civilizacijama, uključujući Babilon i Asiriju, čime je Uruk ostavio neizbrisiv trag na povijest. Iako je Uruk danas poznat samo kroz arheološke ostatke, u to vrijeme je bio jedno od najvažnijih središta na svijetu. Tijekom kasnijih stoljeća, grad se često spominjao u epovima i mitovima, uključujući legendu o Gilgamešu, kralju Uruka, koji je postao herojski lik u sumerskoj mitologiji. Priče o njegovim podvizima, borbama s bogovima i njegovoj potrazi za besmrtnim životom još uvijek žive kroz razna književna djela, uključujući najpoznatiji ep o Gilgamešu, koji je jedan od najstarijih poznatih literarnih radova u povijesti čovječanstva. Iako je Uruk nestao s političke scene, njegov kulturni i intelektualni utjecaj nije izblijedio. Danas se arheolozi i povjesničari nastavljaju baviti proučavanjem grada u nadi da će još bolje razumjeti njegovu ulogu u oblikovanju povijesti i njegove doprinose razvoju ljudskih društava. Grad Uruk, iako sada zaboravljen od strane mnogih, i dalje fascinira znanstvenike i ljubitelje povijesti, jer nosi u sebi ne samo tajne prošlih civilizacija, već i ključne korake na putu ljudske evolucije. Selimo se u grad Ecbatana, drevni glavni grad Medije, koji je nekoć bio jedno od najvažnijih kulturnih i političkih središta u starom svijetu. Smješten na području današnjeg Irana, Ecbatana je bila prestižna prijestolnica Medijskog carstva, koje je igralo ključnu ulogu u oblikovanju povijesti Srednjeg istoka. Grad je bio poznat po svojoj veličini, bogatstvu i jedinstvenoj arhitekturi, koja je svjedočila o moći i sofisticiranosti medijskog društva. Za mnoge staroistočne narode Ecbatana je bila simbol političke moći i kulturnog napretka, ali je na kraju nestala iz povijesti. Ecbatana je bila grad u kojem su se miješali različiti kulturni utjecaji, jer je ležala na strateškoj raskrsnici između istoka i zapada, što je omogućilo prosperitet i trgovinu. Grad je bio poznat po svojim monumentalnim zidinama, palačama i hramovima, koji su bili ukrašeni bogatim reljefima i zlatnim predmetima.
Jedna od najistaknutijih značajki Ecbatane bila je njena dvostruka zidana struktura s unutarnjim i vanjskim zidinama koje su imale čisto obrambenu funkciju. Grad je također imao ogromnu tvrđavu koja je služila kao politički i vojni centar. Medijsko carstvo, na čijem je čelu bio grad Ecbatana, bilo je jedno od prvih velikih carstava u regiji, a njegova politička moć bila je temeljena na vojnoj snazi i sofisticiranoj administraciji. Medijci su bili važni saveznik Perzijanaca, a Ecbatana je postala ključna točka u usponu Perzijskog carstva. Međutim, iako je Ecbatana bila nevjerojatno moćna u svojoj zenitskoj moći, grad i cijelo medijsko carstvo suočili su se s napadima i političkim prevratima koji su doveli do njihovog kraja. Jedan od najvažnijih trenutaka u povijesti Ecbatane bio je pad medijskog carstva pod perzijskom vladavinom, kada je car Kir Veliki 550. godine prije nove ere osvojio Mediju i osvojio Ecbatanu. Prema nekim povjesničarima Ecbatana je bila predana, dok drugi smatraju da je grad pao u borbi, čime je završena velika era Medije. U tom trenutku Ecbatana je postala manje važna politička točka, a glavni grad ove nove persijske vlasti premješten je u Persepolis. Unatoč tome što je Ecbatana zadržala svoj status tijekom razdoblja Ahemenidske dinastije, njen politički i kulturni značaj uvelike je opao. Nakon perzijskog osvajanja, Ecbatana je postupno počela gubiti svoju ulogu i izgubila je svoju poziciju kao glavni grad. Tijekom narednih stoljeća grad je postao sve manje važan, a na njegovom mjestu nastale su druge velike civilizacije. Grčki, a kasnije i rimski, osvajali su ovaj region, a Ecbatana je bila zamijenjena novim kulturnim središtima i vladarima. Grad je na kraju nestao iz povijesti, gotovo i potpuno nestao iz zapise, a mnoge informacije o njegovom životu i karakteristikama ostale su izgubljene. Danas malo arheoloških ostataka svjedoči o nekadašnjoj veličini Ecbatane. Iako su arheolozi u prošlim desetljećima započeli istraživanja tog područja, mnogi od gradskih tragova ostali su zakopani ispod slojeva zemlje i ponekad teško dostupni. Ipak, arheološka istraživanja pokazala su brojne važne artefakte koji svjedoče o Ecbatani, uključujući predmete od zlata i srebra, kao i ostatke palača i drugih gradskih struktura. Iako su ovi nalazi pružili vrijedne informacije o životu u Ecbatani, sama povijest grada ostaje samo djelomično otkrivena. Tajna i misteriozni karakter Ecbatane učinili su je intrigantnim predmetom istraživanja među povjesničarima i arheolozima. Grad je bio domaćin kraljeva, bogatih trgovaca i kulturnih razmjena, ali na kraju se izgubio u magli zaborava. Vjerojatno zbog kombinacije vanjskih invazija, unutarnjih političkih borbi i promjena koje su uslijedile tijekom povijesti, Ecbatana je nestala iz zapisa. Čak iako je grad bio važan, njegova snaga nije bila dovoljna da izdrži u vremenima političkih promjena. Povijest Ecbatane također je duboko ukorijenjena u mitovima i legendama, jer je bila u središtu velikih borbi i političkih prevrata. Ecbatana je postala simbol ponekad nesretne sudbine velikih civilizacija koje su doživjele nagle padove. U mnogim pričama o starim imperijama, gradovi poput Ecbatane prikazani su kao centar moći, ali su na kraju propali zbog nesreće, poraza ili političke nesigurnosti. Danas se Ecbatana i dalje proučava, a svakim novim otkrićem dolazimo korak bliže razumijevanju njezine veličine, uloge u starom svijetu i misterioznog nestanka. Arheolozi nastavljaju istraživati njene temelje, pokušavajući rekonstruirati grad i odgonetnuti tajne koje su ostale zakopane. Ecbatana je primjer grada, čiji je značaj neosporan, ali čija je povijest ostala daleko od potpune rekonstrukcije. Bez obzira na to što danas predstavlja samo ostatke velikog grada, ona i dalje izaziva znatiželju,
kao jedan od velikih misterija prošlih civilizacija. U srcu Mezopotamije, na obalama rijeke Eufrat, grad Babilon bio je jedno od najvažnijih središta starog svijeta. Smješten u današnjem Iraku, Babilon je tijekom svojeg vrhunca bio simbol moći, kulture, znanja i bogatstva. U to doba Babilon je bio ne samo političko i ekonomsko središte, već i kulturna metropola, dom napredne znanosti, umjetnosti i religije. Babilon je postao poznat zbog svojih monumentalnih građevina, uključujući impresivne gradske zidine, viseće vrtove, jedan od 7 svjetskih čuda i nevjerojatne vladarske palače koje su ostale simbol njegove moći i veličine. Babilon je bio najpoznatiji po svojim masivnim zidinama koje su se protezale u svim smjerovima. Gradske zidine, koje su bile među najdebljima na svijetu, štitile su grad od napada. Posebno poznat je bio Ištarov grad, čije su zidine bile ukrašene slikama i reljefima bogova i božica, a gradska vrata, poznata kao Ištarova vrata, bila su jedne od najspektakularnijih građevina u starom svijetu. Ištarova vrata bila su ukrašena plavetnilo-tirkiznim pločicama na kojima su bili prikazani lavovi, bikovi i zmajevi. Ove građevine svjedočile su ne samo moći Babilona, već i njegovoj umjetničkoj sofisticiranosti. Jedno od najlegendarnijih čuda Babilona bili su viseći vrtovi, koji su prema povijesnim izvorima bili nevjerojatno impresivni. Viseći vrtovi, prema nekim vjerovanjima, sagradila je kraljica Semiramis kao dar svom mužu, kralju Nabuhodonosoru II. Vrtovi su bili izgrađeni na visokim terasama, ispunjeni raznim biljkama i drvećem, stvarajući vizualnu iluziju vrtova koji su visjeli u zraku. Iako nisu pronađeni fizički ostaci tih vrtova, povijesni izvori i arheološki dokazi sugeriraju da su oni bili prava umjetnička i inženjerska dostignuća toga doba. Grad je također bio centar znanja i učenosti. Babilonska knjižnica, koja je sadržavala tisuće glinenih pločica s zapisima, bila je prava riznica znanja. Babilonski astronomski podaci, matematički obrasci i zabilješke o nebeskim tijelima svjedoče o visokom stupnju intelektualne razvijenosti. Babilonski astronomi su razvili sustav brojeva i kalendar, koji su bili temelj za kasniji razvoj znanosti u Mesopotamiji i šire. Grad je bio dom mnogim znanstvenicima i filozofima, čiji su radovi kasnije oblikovali osnovu za astronomiju i matematiku. Međutim, uprkos svojoj moći i utjecaju, Babilon je tijekom povijesti doživio nekoliko invazija i na kraju je pao u zaborav. Iako je grad doživio razdoblja prosperiteta, s vremenom je postao meta napada drugih velikih civilizacija, uključujući Persijance, Grke i Rimljane. Najvažnija invazija bila je ona Perzijanaca pod vođstvom Kira Velikog 539. godine prije nove ere. Kroz složenu kombinaciju vojne strategije i diplomacije, Kir je porazio Babilon bez velike borbe, što je označilo kraj vladavine Babilonskog carstva i početak novog razdoblja pod persijskom dominacijom. Nakon pada Babilona, grad je pretrpio dalje uništenje i tijekom narednih stoljeća. Iako su mnoge od njegovih građevina bile srušene i uništene, Babilon je nastavio postojati pod novim vlastima, no nikada više nije povratio svoj bivši sjaj. Kasniji osvajanja i nestabilnosti, uključujući napade od strane Rimljana i kasniji dolazak islamskih osvajatelja, pridonijeli su opadanu Babilona. Tijekom srednjeg vijeka grad je u potpunosti nestao iz povijesnih izvora i postao gotovo potpuno zaboravljen. Danas, iako je grad Babilon nestao izravno iz povijesti, mnoge njegove ruševine i artefakti svjedoče o njegovoj nekadašnjoj veličini. Arheolozi su otkrili velik broj važnih ostataka, uključujući Ištarova vrata, ostatke zgrada, temelje i pločice s pisanjima koje svjedoče o njegovoj sofisticiranoj kulturi. Babilon je 1983. godine postao UNESCO-va svjetska baština, a arheolozi i dalje nastoje rekonstruirati povijest grada kroz temeljita istraživanja.
Iako su mnogi od Babilonovih najslavnijih spomenika obnovljeni, misterij vezan uz njegov pad i konačan nestanak ostaje. Pitanje je kako i zašto je tako moćan grad nestao iz povijesti unatoč svojoj nevjerojatnoj kulturnoj baštini ostaje jedno od najvećih povijesnih pitanja. Arheološka istraživanja i dalje traju, a nova otkrića možda će pomoći da se konačno razjasni točno što se dogodilo s jednim od najvažnijih gradova starog svijeta. Grad Babilon i dalje fascinira znanstvenike, povjesničare i ljubitelje povijesti. Njegova legendarna povijest, luksuzne građevine, veličanstvene vrtove i ulogu u oblikovanju ljudskog znanja i kulture čine Babilon jednim od najistaknutijih gradova u povijesti. Ovaj grad nije samo bio središte moći, već je također dao neprocjenjiv doprinos razvoju znanstvenih i kulturnih disciplina, a njegov pad ostaje duboko ukorijenjen u povijesti zapadnog svijeta. Zaronimo sada u drevni grad Mohenjo-daro, koji je bio jedno od najvećih i najvažnijih urbanih središta Indusove civilizacije, jedne od najranijih i najsvjetlijih civilizacija koje su cvjetale u dolini rijeke Ind. Smješten na teritoriju današnjeg Pakistana, Mohenjo-daro je bio srce jedne od najnaprednijih civilizacija svog vremena, a njegovi arheološki ostaci i danas iznova fasciniraju istraživače. Svojom izuzetnom urbanizacijom, naprednim tehnologijama i složenim društvenim strukturama, Indusova civilizacija se činila kao nesumnjivo moćan entitet koji je bio u stanju oblikovati budućnost tih krajeva. Grad Mohenjo-daro, čije ime doslovno znači brdo mrtvih, bio je izgrađen s nevjerojatnim inženjerskim pristupom. Grad je imao savršeno osmišljen urbanistički plan s velikim ulicama koje su bile raspoređene u mreži, što je sugeriralo visok stupanj organizacije i planiranja. Zgrade su bile izgrađene od pečenih cigli, a sve su bile povezane s izuzetno naprednom kanalizacijskom mrežom. Zapanjujuće, kanalizacijski sustav u Mohenjo-daru bio je daleko napredniji od mnogih suvremenih gradova tog vremena s pojedinačnim kanalima za vodu i odvodnju, što je omogućilo učinkovit sustav čišćenja i sprječavanje poplava. Osim kanalizacije, Mohenjo-daro bio je poznat i po svojim impresivnim zgradama i građevinskim strukturama. Grad je imao velike javne prostore, uključujući kupališta i hramove, te je bio centar trgovine i industrije. Arheolozi su pronašli brojne predmete svakodnevnog života, uključujući keramičke posude, alatke, ukrase, pa čak i tisuće pečata s natpisima i slikama, što upućuje na razvijen sustav trgovine i administracije. Unatoč svim tim naprednim karakteristikama, induska civilizacija, uključujući Mohenjo-daro, nestala je iznenada oko 1900. godine prije nove ere. Do danas misterij zbog kojeg je civilizacija, koja je bila na visokom stupnju razvoja, nestala iz povijesti, ostaje jedno od najvećih pitanja arheologije. Razni znanstvenici i povjesničari postavili su različite teorije o mogućim uzrocima propasti, no nijedna nije definitivno potvrđena. Jedna od najrasprostranjenijih teorija sugerira da su klimatske promjene mogle biti ključni faktor. Neki istraživači smatraju da su klimatske promjene dovele do smanjenja količine kiše i promjene tokova rijeka, što je utjecalo na poljoprivredu i opskrbu vodom, čime je ugrožena stabilnost grada. U isto vrijeme, sve prisutne poplave zbog varijacija u rijekama, zajedno s dugotrajnim sušama, mogli su uzrokovati ozbiljne probleme za preživljavanje velikih urbanih zajednica. Indusova civilizacija bila je snažno ovisna o poljoprivredi, a svaki pad u proizvodnji mogao je imati katastrofalne posljedice na društvo. Drugi mogući razlog nestanka Mohenjo-dara i šire Indusove civilizacije jest invazija ili napadi od strane drugih naroda. Međutim, arheološki dokazi ne upućuju na jasne tragove velikih vojnih sukoba, a gradovi poput Mohenjo-dara nisu pokazali značajnu količinu uništavanja od strane neprijatelja.
Iako postoje indikacije da su drugi gradovi u Indusnoj dolini postali napadnuti ili uništeni tijekom kasnijih razdoblja, čini se da je Mohenjo-daro nestao u miru, što sugerira da bi uzrok mogao biti unutarnji ili ekološki, a ne napad od vanjskih agresora. Jedna od teorija koja je postala popularna posljednjih desetljeća jest ona koja sugerira da su unutarnji, socijalni ili politički problemi mogli dovesti do propasti ove civilizacije. Rastuća nesigurnost zbog ekonomske nestabilnosti, loše upravljanje resursima ili nesuglasice među elitama mogli su stvoriti društvene napetosti koje su uzrokovale pad. Neki istraživači također sugeriraju da su ekološke promjene u kombinaciji s političkom destabilizacijom mogli dovesti do postupnog opadanja, što je rezultiralo napuštanjem grada i njegove napredne infrastrukture. Danas Mohenjo-daro ostaje jedno od najtajanstvenijih i najuzbudljivijih arheoloških nalazišta na svijetu. Ovaj drevni grad, iako zapušten i opustošen, skriva mnoge odgovore na pitanja o prvim urbanim civilizacijama i njihovim usponima i padovima. Ruševine grada svjedoče o napretku ljudi iz tog vremena, ali također naglašavaju krhkost ljudskih postignuća. Arheolozi i dalje nastoje rekonstruirati što se točno dogodilo s Mohenjo-darom i Indusovom civilizacijom, ali mnogo toga ostaje nepoznato. U današnjem svijetu, gdje napredne civilizacije često dominiraju, Mohenjo-daro nas podsjeća na to da nijedna civilizacija, bez obzira na svoju snagu, nije zauvijek osigurana. Tajna njegove propasti, kao i mnoge tajne koje ovaj grad skriva, ostaju izazov za istraživače. A Mohenjo-daro nastavlja biti simbol ne samo napretka i inovacija, već i nepredvidljivosti ljudske povijesti. Grad Herkulaneum, smješten na jugoistočnim padinama vulkana Vezuv, bio je jedan od najvažnijih rimskih gradova u doba svoje veličine, no danas je gotovo zaboravljen, dok je Pompeje, smještene nedaleko, postao sinonim za katastrofu. Iako su obje civilizacije bile uništene istom erupcijom 79. godine naše ere, Herkulaneum je ostao u sjeni u odnosu na Pompeje. Razlog tomu nije samo činjenica da su Pompeje postale globalno poznate, već i specifične okolnosti same erupcije koje su dovele do boljeg očuvanja Herkulaneuma, ali i njegovog daljnjeg zaborava. Erupcija Vezuvija 79. godine bila je jedinstvena po tome što je gradove poput Pompeja i Herkulaneuma prekrila ne samo vruća lava, već i gusti slojevi pepela i plinova koji su izazvali trenutak smrti, dok su Pompeje bile prekrivene slojem vulkanskog pepela koji je omogućio očuvanje mnogih arhitektonskih i svakodnevnih predmeta. Herkulaneum je bio zakopan pod debelim slojem lave i piroklastičnih materijala. Ova razlika u prirodi erupcije imala je dugoročne posljedice na način na koji su oba grada sačuvana. Pompeje su sačuvane ponajviše kroz pepeo, dok su u Herkulaneumu vrući plinovi i lava očuvali predmete i građevine na način koji je uvelike omogućio bolju očuvanost drvenih dijelova, tkanina, boja i drugih materijala koji obično nestaju kroz vrijeme. Ono što je posebno zanimljivo kod Herkulaneuma je činjenica da je grad, iako manji od Pompeja, imao sličan urbani plan i bio dom mnogim istim tipovima građevina koje su karakterizirale rimske gradove tog vremena. No, zbog svoje specifične sudbine, grad je zapravo sačuvao mnoge aspekte života u starom Rimu, koji su bili izuzetno teško dostupni u drugim arheološkim nalazištima. S obzirom na slojeve lave koji su ga zakopali, Herkulaneum je zadržao nevjerojatan broj drvenih objekata, uključujući dijelove zgrada, namještaja, vrata, pa čak i brodove. Ova nevjerojatna očuvanja omogućila su znanstvenicima i povjesničarima da bolje razumiju svakodnevni život u Rimskom carstvu i kulturu tih vremena.
Iako je otkopavanje Herkulaneuma započelo u 18. stoljeću, tek su moderni arheološki tehnološki postupci omogućili dublje i preciznije istraživanje grada. Istraživanja su otkrila brojne luksuzne vile i kuće, kao i javne prostore poput termi, trgovina i kazališta koji su ukazivali na bogatstvo i sofisticiranost života u Herkulaneumu. No, usprkos svim tim otkrićima, Herkulaneum nije postao toliko poznat kao Pompeje. To je dijelom zbog toga što je grad bio manje naseljen, ali i zbog činjenice da je do istraživanja došlo kasnije, kada je interes za arheološkim lokalitetima već bio usmjeren na Pompeje. Herklaneum, za razliku od Pompeja, nije imao isti turistički potencijal jer je njegov teritorij bio manji i relativno smješten dalje od glavnih prometnica, čime je pristup njemu bio teži. Također, ranija iskopavanja nisu bila toliko obimna, a Herkulaneum je dugo vremena bio zapostavljen u arheološkim krugovima. Iako su otkrića u Herkulaneumu dala neprocjenjiv uvid u život u Rimskom carstvu, grad je u javnoj svijesti ostao u sjeni svog slavnog susjeda Pompeja, čija su otkrića tijekom 19. stoljeća donijela veći međunarodni interes. Tajna Herkulaneuma leži u činjenici da je grad, unatoč svojoj smrti u vulkanskoj erupciji, ostao gotovo netaknut, kao vremenski kapsula. Grad je očuvao mnoge predmete svakodnevnog života, od drvenih okvira vrata i prozora do namještaja, tkanina, čak i papirusa i glinenih pločica s zapisima. To je omogućilo arheolozima da steknu jasnu sliku o tome kako su Rimljani živjeli, što su nosili, jeli, kako su organizirali svoje domove i obiteljski život. Ova sačuvana građa daje poseban uvid u svakodnevnu dinamiku toga društva, nešto što u mnogim drugim arheološkim lokalitetima nije moguće otkriti. Nažalost, Herkulaneum nije postao toliko poznat kao Pompeje, iako su oba grada nestala u istoj katastrofi. To je i dalje jedan od razloga zbog kojih ostaje djelomično neistražen i zapostavljen. Danas, iako je veliki dio grada iskopan i obnovljen, mnogi dijelovi Herkulaneuma ostaju pod slojem zemlje, čekajući da budu otkriveni. Grad je za razliku od Pompeja manje popularan među turistima, ali to također znači da se nalazi u fazi daljnjih arheoloških istraživanja koja bi mogla pružiti još nepoznate detalje o životu u Starom Rimu. Herkulaneum je, poput Pompeja, grad koji je uništen u trenutku, ali čija su otkrića omogućila povjesničarima i arheolozima da rekonstruiraju svijet koji je nestao pod vrelinom vulkanske erupcije. Iako je kroz vrijeme ostao u sjeni svog slavnog susjeda, Herkulaneum ostaje neprocjenjiv izvor informacija o Rimskom carstvu i životu u doba najveće rimske moći. I dalje fascinira sve koji ga istražuju, čineći ga jednim od najvažnijih arheoloških lokaliteta koji nam pružaju uvid u prošlost. Na samom kraju našeg putovanja kroz zabranjene gradove antike dolazimo do drevnog grada Tikal, smještenog u srcu guste džungle Gvatemale, gdje su se jednom nalazili raskošni hramovi, monumentalne piramide i nevjerojatni tragovi majanske civilizacije. Tikal je bio jedan od najvažnijih gradova civilizacije Maja, a njegova povijest svjedoči o nevjerojatnoj moći i inovativnosti naroda koji je ovdje živio. Smješten u srcu Mesoamerike, Tikal je bio ne samo političko središte, nego i kulturni, vjerski i trgovački centar. U svojoj punoj slavi Tikal je bio ogromna metropola, sa stotinama tisuća stanovnika koji su se bavili poljoprivredom, trgovinom i religijskim obredima. Grad je bio poznat po svojim impresivnim piramidama, od kojih je najpoznatija piramida Velikog Jaguara, koja dominira horizontom. Ove piramide i hramovi nisu bili samo arhitektonska čuda, već i simboli moći, vjerskih vjerovanja i političkih ambicija. Tikal je bio usko povezan s drugim majanskim gradovima,
stvarajući mrežu trgovinskih ruta koje su povezivale čitav mesoamerički svijet. Unatoč svojoj moći, Tikal je iznenada pao, ostavši samo ruševine koje svjedoče o nečem što je bilo veličanstveno, ali je s vremenom nestalo. Arheolozi i povjesničari vjeruju da je pad Tikala bio rezultat niza složenih čimbenika. Jedan od ključnih faktora bio je okoliš. Prema nekim istraživanjima, dugotrajna suša mogla je značajno smanjiti poljoprivredne resurse koji su bili oslonac za rast grada. Grad Tikal, kao i mnoge druge majanske metropole, bio je snažno ovisan o poljoprivredi, posebice o uzgoju kukuruza, a klimatske promjene mogle su ozbiljno ugroziti stabilnost tih resursa. Osim klimatskih problema, prekomjerna urbanizacija i iscrpljivanje okoliša također su bili ključni faktori koji su doprinijeli opadanju Tikala. Majanska civilizacija, unatoč svojoj velikoj tehnološkoj sofisticiranosti i znanstvenim dostignućima, imala je ograničene resurse. Izgradnja velikih piramida i drugih monumentalnih struktura zahtijevala je ogromne količine drveća za građevinski materijal i gorivo, što je u konačnici dovelo do deforestacije i smanjenja plodnosti tla. Ovaj ekološki kolaps mogao je značajno smanjiti kapacitet za proizvodnju hrane i životne uvjete gradskog stanovništva. Dodatno, ratovi i unutarnje političke borbe također su bili ključni faktori u sloma Tikala. U vrijeme kada je grad dostigao svoj vrhunac, na političkoj sceni bilo je mnogo sukoba između majanskih gradova država. Tikal se borio za prevlast s drugim velikim gradovima, kao što su Calakmul i Copan. Ti sukobi, zajedno s vanjskim prijetnjama, mogli su oslabiti grad i dodatno opteretiti resurse koji su bili potrebni za njegovu održivost. Majanska društva bila su politički decentralizirana, pa su ratovi između gradova država često dovodili do iscrpljivanja resursa i destabilizacije. Tikal je naposljetku napustilo većinu svojih stanovnika. Grad je izgubio svoju političku, trgovinsku i kulturnu važnost, a tijekom 9. stoljeća grad je počeo gubiti svoju vitalnost. Iako je grad i dalje bio naseljen, s vremenom su stanovnici počeli napuštati Tikal u potrazi za boljim uvjetima. Grad je izumro, a njegova veličina i bogatstvo postali su samo uspomena koja je nestala iz povijesti. Danas Tikal je jedno od najvažnijih arheoloških nalazišta na svijetu. Njegove ruševine svjedoče o jednoj od najnaprednijih civilizacija koje su ikada postojale, a sama lokacija u džungli Gvatemale čini ga gotovo mističnim i izaziva divljenje među posjetiteljima. Unatoč njegovoj veličini i moći, Tikal nas podsjeća na prolaznost civilizacija. Njegove piramide, hramove i grobnice svjedoče o nečemu što je bilo u velikoj mjeri uništeno kroz vrijeme, ali istovremeno ostaje kao dragocjeno nasljeđe. Arheolozi i znanstvenici i dalje proučavaju Tikal, otkrivajući nove tragove prošlih života i tražeći odgovore na pitanja koja se odnose na propast ove velike civilizacije. Ruševine grada ne samo da nam omogućuju da razumijemo prošlost Maja, već i pružaju uvid u to kako se ekološki problemi, ratovi i politička nestabilnost mogu utjecati na budućnost bilo kojeg društva. Tikal, unatoč tome što je postao ne samo arheološko čudo, već i turistička atrakcija, ostaje i podsjetnik na nestale narode koji su oblikovali svijet. Drevna majanska civilizacija, čiji je Tikal bio jedan od najmoćnijih gradova, nestala je u magli povijesti, no njezin utjecaj i nasljeđe žive kroz otkrića koja još uvijek uzbuđuju sve koji istražuju njezine ruševine. Nakon istraživanja mnogih drevnih gradova koji su nestali iz povijesti, dolazimo do Etrurije, civilizacije koja je cvjetala na Apeninskom poluotoku mnogo prije nego što je Rim postao središte poznatog svijeta. Etrušćani su ostavili dubok trag u povijesti, ali su u konačnici nestali pod naletom Rimljana, čija je vojska bila nepopustljiva, a kultura nepobjediva.
Etrurija, smještena u centralnom dijelu Italije, bila je dom jedne od najslavnijih, ali i najslikovitijih civilizacija koja je imala ključnu ulogu u oblikovanju kasnijeg rimskog društva. Etrurija je bila zbirka gradova država, od kojih su najpoznatiji bili Veii, Tarquinii i Cerveteri. Ti gradovi, smješteni u predjelima današnje Toskane i Lacio, bili su centar etrušćanske civilizacije, čije je društvo bilo izuzetno razvijeno u svakom pogledu. Etrušćani su bili vrhunski majstori u metalurgiji, obrtnici izuzetnih vještina i graditelji impozantnih građevina. Razvili su sofisticirane sustave navodnjavanja, izgradili velike trgove i hramove, te stvorili kompleksnu političku i religijsku strukturu. Iako povijest o Etrušćanima ostaje djelomično zamagljena, arheološki nalazi svjedoče o njihovoj naprednoj kulturi. Oni su izradili visoko kvalitetne metalne predmete, uključujući oružje, nakit i odjeću, koji su pokazivali njihovu stručnost u metalurgiji. Također su imali razvijenu keramiku i umjetnost koja je uključivala složene slike i skulpture koje su preplavile mnoge hramove i grobnice. Poznati su i po svojoj vjeri, jer su vjerovali u bogove koji su upravljali svim aspektima života, a svetišta su bila ključna mjesta za njihove vjerske obrede. Također, Etrušćani su bili i izvrstan vojni narod. Njihovi ratovi, iako često ispunjeni okrutnostima, bili su vrlo važni za očuvanje njihove moći i utjecaja u Mesoamerici. Poznati su po svojoj vojnoj taktici, koja je bila napredna za svoje vrijeme, te su imali vojnu organizaciju koja je bila uzor rimskim legijama. Njihova borbena oprema bila je sofisticirana, a konjica i bojišnice su ih učinile izuzetno moćnima u bitkama. Iako nisu imali imperij kao Rim, njihova vojna snaga omogućila im je da dominiraju velikim dijelom Italije prije nego što je Rim postao premoćan. Međutim, iako je Etrurija bila izuzetno moćna i utjecajna, početak njenog opadanja povezan je s rastućom prijetnjom Rimljana. Tijekom 6. i 5. stoljeća prije nove ere, Rim je počeo širiti svoj teritorij, a gradovi Etrušćana postupno su postajali podložni njegovom utjecaju. Veii, jedan od najvažnijih etrušćanskih gradova, naposljetku je pao 396. godine prije nove ere nakon dugotrajnog okruženja od strane rimskih snaga. Poraz Veija označio je početak kraja etrušćanske dominacije u Italiji, a Rim je polako preuzimao sve gradove koje su Etrušćani izgradili. Gradovi poput Tarquinii i Cerveteri, iako su se oduprli rimskom napadu, nisu mogli izbjeći nadolazeći val rimske ekspanzije. Pad Etrušćana u velikoj je mjeri rezultat rimskog vojnog i političkog uspona. Rimljani su postupno integrirali Etrušćane u svoju vlastitu kulturu, a mnogi etrušćanski običaji, umjetnost i vladavina ušli su u rimski svijet. Rimljani su preuzeli mnoge etrušćanske inovacije, uključujući inženjering, vođenje rata, te elemente religije i društvene organizacije. Iako je etrušćanska civilizacija bila apsorbirana u Rim, njezin potpuni nestanak u povijesti bio je rezultat političkog poraza i kulturne asimilacije. Danas, ruševine gradova poput Veii, Tarquinii i Cerveteri svjedoče o nekadašnjoj slavi Etrušćana. Iako su mnogi od tih gradova uništeni ili napušteni, arheološka nalazišta koja su ostala omogućuju nam uvid u jedan od najnaprednijih naroda tog doba. Ostaci etrušćanskih grobnica, uklesane ploče i drevni hramovi ostali su važan izvor informacija o ovoj civilizaciji koja je oblikovala početke rimske kulture, a mnogi arheolozi nastavljaju proučavati njihovu umjetnost i životne običaje. Etrušćanska civilizacija, premda je bila pretekla od strane Rima, ostavila je dubok trag u povijesti. Bez obzira na to što je na kraju nestala, nasljeđe Etrušćana živi u mnogim aspektima rimske civilizacije. Bez njih Rim možda nikada ne bi postao toliko moćan.
jer su mnoge od etrušćanskih inovacija i tradicija postale temelj na kojem je Rim izgradio svoju imperijalnu moć. Iako Etrušćani više nisu prisutni na političkoj sceni, njihova kultura, vještine i umjetnost i dalje ostaju izvor inspiracije i istraživanja. U srcu južne Italije, smješten na obali Tirenskog mora, leži grad Paestum, drevna grčka kolonija koja je kroz svoje povijesne godine bila ključan trgovački, politički i vjerski centar. Ovaj grad, danas poznat po svojim iznimno očuvanim hramovima, svjedoči o moći i bogatstvu civilizacije koja je nekada tamo cvjetala, no njegovu priču karakterizira postupni pad, misterij nestanka i pitanja koja se još uvijek postavljaju u arheološkim krugovima. Paestum je osnovan oko 600. godine prije nove ere od strane grčkih kolonista iz Sibaris i ubrzo je postao jedan od najvažnijih gradova Velike Grčke. Naselja grčkih gradova koja su se protezala od Jadranskog mora do južne Italije. Grad je bio strateški smješten, s pristupom moru, što mu je omogućilo razvoj trgovine s drugim grčkim i mediteranskim gradovima, kao i izgradnju snažnih veza s drugim kulturnim centrima. Tijekom svog vrhunca, Paestum je bio poznat po svojoj izuzetnoj arhitekturi, posebno po 3 monumentalna hrama koja su danas među najbolje očuvanim primjerima drevne grčke gradnje u Italiji. Najpoznatiji od tih hramova je hram Hera, izgrađen u 5. stoljeću prije nove ere, koji se smatra jednim od najvažnijih grčkih hramova u Italiji. Zatim slijedi hram Neptuna, koji je impresivan primjer dorskog stila gradnje, te hram Atena, manji, ali jednako značajan. Ovi hramovi sa svojim veličanstvenim stupovima i simetričnim dizajnom svjedoče o majstorstvu grčkih arhitekata i važnosti vjerskog života u Paestumu. Grad je također bio domaćin bogate kulturne i intelektualne scene sa značajnim doprinosima u filozofiji, umjetnosti i književnosti. Paestum je kroz vrijeme doživio brojne promjene, no početak njegovog opadanja povezan je s nekoliko ključnih faktora. Iako je grad bio osnovan kao grčka kolonija, kasniji politički sukobi, kao i previranja između grčkih i rimskih interesa, počeli su narušavati njegovu stabilnost. U 3. stoljeću prije nove ere, Paestum je pao pod rimsku kontrolu, a u godinama koje su slijedile, grad je počeo gubiti svoju nekadašnju snagu i važnost. Rimljani su ga, iako su poštovali njegovu arhitekturu, pretvorili u manje značajnu vojnu i administrativnu postaju. Pad Paestuma nije bio samo rezultat političkih promjena. Mnogi povjesničari i arheolozi vjeruju da je za opadanje ovog grada odgovorna i promjena u klimatskim uvjetima. Rastuće poljoprivredno opterećenje, promjene u sezonskim kišama i pad u proizvodnji hrane mogli su dovesti do smanjenja stanovništva i migracija. Povećanje broja napada drugih naroda koji su vidjeli slabost Paestuma također je mogao imati velik utjecaj na grad, čineći ga ranjivim za osvajanja i uništenje. Ono što čini priču o Paestumu još zagonetnijom jest činjenica da, unatoč njegovom opadanju, grad nikada nije potpuno nestao. Iako su njegovi urbani centri postepeno opustjeli, njegova povijest nije bila potpuno zaboravljena, a ruševine su ostale relativno dobro očuvane. Zanimljivo je da, iako se grad povukao iz političke povijesti, njegova arheološka baština nije potpuno nestala. To je učinilo Paestum jednim od najslavnijih arheoloških nalazišta na svijetu, jer danas nudi nevjerojatan uvid u grčku, rimsku i postrimsku povijest Italije. S vremenom je grad bio napušten, a ljudi su se preselili u druga područja, ostavljajući za sobom samo ruševine. Ipak, kroz arheološka iskopavanja u 18. stoljeću, Paestum je ponovno izašao na svjetlo dana, a njegove drevne strukture počele su privlačiti pozornost arheologa i povjesničara. Grad se danas smatra jednim od najbolje očuvanih antičkih lokaliteta, a hramovi, zidine i ostaci naselja svjedoče o njegovoj nekadašnjoj moći.
Iako je Paestum sada popularna turistička destinacija, i dalje ostaje zagonetka. Povjesničari još uvijek pokušavaju rekonstruirati sve razloge njegovog opadanja, jer nijedna teorija nije u potpunosti potkrijepljena arheološkim dokazima. Je li pad Paestuma bio uzrokovan samo političkim promjenama, napadima drugih naroda, ili su možda prirodne katastrofe i klimatske promjene imale odlučujuću ulogu? Ova pitanja i dalje ostaju bez odgovora, a Paestum ostaje jedno od najintrigantnijih arheoloških nalazišta u Italiji. Također, ovo nas vodi do važnog zaključka. Paestum nam pokazuje kako su čak i moćne civilizacije podložne nestanku uslijed niza faktora koji su izvan njihove kontrole. Iako su Etrurija, Rim i druge moćne sile s vremenom oblikovale povijest, Paestum nas podsjeća na to da je svaki grad, bez obzira na svoju moć, podložan promjenama koje mogu doći iznenada i iz neslučajnih smjerova. Svi ti gradovi, zajedno s njihovim legendama, i dalje žive u arheološkim iskopinama i pričama koje nas podsjećaju na prolaznost ljudskih postignuća. Chichen Itza, smještena u srcu poluotoka Yucatan, jedno je od najprepoznatljivijih arheoloških nalazišta prekolumbovske Amerike. Danas je Chichen Itza poznata diljem svijeta kao jedno od novih 7 svjetskih čuda, no njezina povijest bila je ispunjena briljantnim usponima i dramatičnim padovima. U svom vrhuncu ovaj grad bio je kulturni, politički i vjerski centar Maja, a ostaci piramida, hramova i drugih impozantnih građevina svjedoče o njegovoj moći i značaju. Chichen Itza je nastao oko 600. godine, a svoj je uspon doživio u 10. stoljeću, kada je postao glavnim gradom jedne od najvažnijih majanskih saveza. Grad se prostirao na velikom području i bio je dom za desetke tisuća ljudi. Njegova strateška lokacija omogućila je trgovinu i razmjenu sa susjednim gradovima i regijama, a zbog svoje centralne pozicije postao je važno političko i vojno središte. Za vrijeme svoje najveće moći, Chichen Itza je bio poznat po svojoj sofisticiranoj arhitekturi i naprednoj tehnologiji, uključujući astronomiju, matematiku i inženjering. Najpoznatija struktura u Chichen Itzi je El Castillo, ili piramida Kukulkana, koja se uzdiže na središnjem trgu. Ova piramida bila je utemeljena na astronomskim načelima i služila je kao jedinstven kalendar. Svake godine, tijekom ravnodnevnice, sjenke na piramidi stvaraju optički fenomen koji podsjeća na zmiju koja se spušta niz stepenice, što je simboliziralo dolazak Kukulkana, božanstva koje su Maja štovali. Osim El Castillo, Chichen Itza je bila domaćin i drugim značajnim strukturama, poput hramova ratnika, velike baline i svete cenjare, koji su svjedočili o dubokom religijskom životu i kompleksnom društvenom ustroju grada. Grad je također bio poznat po svojoj naprednoj vojsci i trgovinskim rutama koje su povezivale Chichen Itzu s drugim majanskim gradovima i civilizacijama širom Mesoamerike. Maja su bile izuzetni majstori u izradi predmeta od jadeita, keramike, metala, ali su također imale bogat sustav poljoprivrede u kojem su koristili napredne tehnike navodnjavanja i terasasto obrađivanje zemljišta. To im je omogućilo da uspješno hrane veliki broj stanovnika. No, u 10. stoljeću grad je iznenada napustio većinu svojih stanovnika, a pad Chichen Itze jedan je od najvećih misterija u povijesti Maja. Iako su arheolozi našli tragove napuštanja grada, još uvijek nije jasno što je točno uzrokovalo ovaj dramatičan pad. Jedna od najrasprostranjenijih teorija jest da su prekomjerna ispaša, poljoprivreda i iskorištavanje okoliša doveli do iscrpljivanja prirodnih resursa. S obzirom na to da su Maja u velikoj mjeri ovisili o zemljoradnji, promjene u okolišu, poput smanjenja padalina i povećanja suša, mogli su ozbiljno ugroziti opskrbu hranom i stabilnost cijelog društva. Druga teorija povezuje pad Chichen Itze s političkim i društvenim sukobima.
Grad je bio centar moći i političkog utjecaja, pa nije neuobičajeno da bi unutarnji sukobi između elita mogli izazvati destabilizaciju. Također, sukobi s drugim majanskim gradovima mogli su dodatno oslabiti grad, smanjujući njegovu moć i resurse. S obzirom na kompleksnost majanske društvene organizacije, teško je točno odrediti koji su točno faktori doprinijeli njegovom opadanju. Moguće je da su svi ti faktori, ekološki, politički i društveni, zajedno doprinijeli napuštanju Čičenice. Grad je napustilo najveći broj svojih stanovnika, a tijekom narednih stoljeća njegovo postojanje bilo je gotovo zaboravljeno. Iako su se u Čičenici nastavili živjeti manji brojevi ljudi i nakon velikog napuštanja, grad više nije imao svoju bivšu moć. Maja su se povukli prema unutrašnjosti, a mnogi su gradovi u Jukatanu postali manje važni. Danas Čičenica je jedno od najpoznatijih arheoloških nalazišta na svijetu, a njezini ostaci svjedoče o nevjerojatnoj civilizaciji. Piramide, hramovi, grobnice i spomenici koji su ostali iz prošlih vremena ukazuju na majstorsku izradu i sofisticiranost Maja. Turisti iz cijelog svijeta dolaze kako bi svjedočili ovim impresivnim strukturama, a UNESCO je 1988. godine uvrstio Čičenicu na popis svjetske baštine. No, usprkos svim svojim fascinantnim strukturama i kulturnom baštini, pad Čičenice nas podsjeća na prolaznost velikih civilizacija. Slično mnogim drugim gradovima u povijesti, Čičenica je pokazatelj kako faktori poput okolišnih promjena, političkih turbulencija i ekonomske nestabilnosti mogu dovesti do propasti jednog moćnog društva. Danas grad je ostao svjetionik, ne samo u arheološkom smislu, već i kao simbol otajstva i nestanka jedne od najpoznatijih drevnih civilizacija. Na samoj graničnoj liniji između dvaju svjetova, između istočnih i zapadnih civilizacija, smjestio se grad Merv. Smješten uz Kaspijsko more, u srcu drevnog Perzijskog carstva, Merv je bio jedno od najvažnijih kulturnih, političkih i trgovačkih središta tog vremena. Iako su arheološki nalazi u Mervu danas svjedoci njegovog nekadašnjeg značaja, grad je tijekom vremena potpuno nestao, gotovo bez traga. Merv, koji je nekoć bio simbol moći i bogatstva, nestao je pod naletom vanjskih invazija, unutarnjih nemira i klimatskih promjena. Ova priča o Mervu, iako zaboravljena u mnogim modernim izvorima, svjedoči o krhkosti čak i najvećih civilizacija. Povijest Merva seže u antiku, a grad je bio ključni punkt na putu svile, trgovačkom putu koji je povezivao istok i zapad. Kroz Merv su prolazili trgovci, hodočasnici i putnici koji su nosili robe, ideje i kulturne utjecaje od Kine do Sredozemlja. Sam grad bio je istovremeno kulturni i vjerski centar, dom za brojne različite narode i religije koji su kroz stoljeća oblikovali njegov identitet. U 6. i 7. stoljeću Merv je bio i najvažniji grad Perzijskog carstva, a potom pod vlašću Islamskog kalifata, koji je dodatno ojačao njegovu političku i trgovinsku moć. Jedan od najznačajnijih trenutaka u povijesti Merva bila je njegova uloga u vrijeme Sasanidske dinastije, koja je vladala u Perziji od 3. do 7. stoljeća. Merv je bio glavni grad Sasanidskog provincijskog područja, a tijekom ove vladavine grad je doživio kulturni procvat. Sasanidi su poznati po svojim naprednim administrativnim strukturama, razvoju umjetnosti i arhitekture, a Merv je bio pravi odraz tih dostignuća. Grad je bio dom za brojne akademije, umjetničke radionice i knjižnice, te je pružao utočište mnogim filozofima i znanstvenicima tog vremena. No, nakon pada Sasanida i dolaska islamizacije u 7. stoljeću, Merv je nastavio igrati ključnu ulogu u širenju islamske kulture i civilizacije.
Grad je bio pod vlašću omanskih kalifa, a potom pod Turkmenima, koji su uspjeli održati Merv kao vitalno kulturno središte. Tijekom tih vremena, grad je bio poznat po svojim velikim tržnicama, izuzetnim trgovinskim vezama i bogatstvu koje su generirale razne industrije. Prolaznici bi mogli vidjeti impozantne palače, džamije i madrasama, ali također i trgovačke luke koje su bile ključne za opskrbu regije. Unatoč svojoj snazi, Merv je došao pod prijetnju tijekom 13. stoljeća kada su Mongoli pod vođstvom Džingis Kana zauzeli grad. Mongolski napad 1221. godine bio je katastrofalan za Merv. Grad je bio potpuno uništen, a mnogi od njegovih stanovnika su ubijeni. Mongolski pohod na Merv bio je jedan od najkrvavijih u povijesti, a mnogi povjesničari smatraju da je grad tada izgubio svoju staru slavu. Iako su kasnije nastojali obnoviti Merv, nikada se nije vratio na razinu moći koju je imao u prošlim vremenima. Iako je uništenje Merva bilo povezano s mongolskom invazijom, drugi faktori također su igrali važnu ulogu u njegovom opadanju. Klimatske promjene, poput suša i smanjenje padavina, mogli su uzrokovati opadanje poljoprivrednih resursa, što bi dodatno pogoršalo ekonomsku situaciju. Dugotrajne političke nestabilnosti, uključujući unutarnje borbe i vanjske prijetnje, također su oslabile grad. S vremenom su ljudi počeli napuštati Merv, a grad je postao žrtvom zaborava. Danas, gotovo 1000 godina nakon njegovog pada, Merv je samo sjena svoje bivše slave. Arheološki nalazi u Mervu svjedoče o njegovoj prošloj moći, ali mnogo od njegove kulture i povijesti ostalo je neistraženo. Ruševine gradskih zidina, džamija, madrasama i drugih građevina još uvijek stoje, svjedočeći o vremenu kada je Merv bio jedan od najvažnijih gradova svijeta. No, grad je postao gotovo neprepoznatljiv, zaboravljen od strane većine povjesničara i modernih kultura. Merv nas podsjeća na prolaznost velikih civilizacija i na to kako faktori poput vanjskih invazija, unutarnjih nemira i klimatskih promjena mogu u potpunosti promijeniti sudbinu jednog grada. U današnjem svijetu Merv je često zanemaren, dok drugi gradovi iz prošlosti ostaju simboli moći i bogatstva. Međutim, za one koji istražuju njegovu povijest, Merv ostaje važan podsjetnik na zlatno doba jedne od najvećih civilizacija koje je svijet ikada poznavao. Teotihuacan, smješten u središtu Meksičke doline, jedno je od najtajanstvenijih i najfascinantnijih arheoloških nalazišta na svijetu. Ovaj drevni grad bio je jedno od najvažnijih središta Mesoamerike, poznat po svojim impozantnim piramidama, među kojima se ističu piramida Sunca i piramida Mjeseca, koje su i danas svjetski poznate i simboliziraju moć i sofisticiranost te davne civilizacije. Iako je Teotihuacan bio na vrhuncu svoje moći između 100. i 650. godine nove ere, danas je gotovo nepoznato što je točno uzrokovalo njegov dramatičan pad. Teotihuacan je bio središte kulturnog, političkog i vjerskog života. Grad je imao nevjerojatno razvijenu infrastrukturu, a njegove ulice i trgovi bili su domaćini brojnim vjerskim obredima, trgovinskim aktivnostima i kulturnim razmjenama. Grad je bio podijeljen u 4 glavna kvadranta, a piramide i hramovi svjedočili su o sofisticiranosti njegovih arhitekata i inženjera. Piramida Sunca, najveća i najpoznatija građevina u Teotihuacanu, svjedoči o nevjerojatnoj razini tehnološkog i umjetničkog razvoja. U svom vrhuncu Teotihuacan je bio dom za desetke tisuća ljudi, a grad je služio kao glavna trgovačka destinacija, povezujući razne dijelove Mesoamerike. Trgovci su prolazili kroz grad, donoseći robu iz daleka, a Teotihuacan je postao ključna točka za razmjenu resursa, ideja i kulturnih utjecaja. Grad je bio prepun sofisticiranih trgovina, tržišta, vjerskih centara i monumentalnih građevina, uključujući hramove posvećene bogovima, zgrade ukrašene živopisnim freskama i zlatno sedefaste predmete.
No, unatoč svojoj moći i prosperitetu, Teotihuacan je iznenada i bez jasnog objašnjenja napustila velika većina svojih stanovnika. Jedan od najzagonetnijih aspekata povijesti Teotihuacana je taj što do danas nije poznato što je točno uzrokovalo njegov pad. Iako postoje mnoge teorije, nijedna nije u potpunosti potvrđena. Znanstvenici smatraju da je grad mogao biti pogođen kombinacijom unutarnjih političkih sukoba, ekoloških problema i vanjskih prijetnji. Jedna od najpoznatijih teorija odnosi se na moguće klimatske promjene koje su utjecale na opskrbu hranom. Znanstvenici smatraju da su tijekom vremena padaline u regiji postale manje redovite, što je moglo uzrokovati smanjenje poljoprivrednih usjeva i ozbiljne probleme s opskrbom hrane za velik broj stanovnika. Osim toga, prekomjerna ispaša, šumarska industrija i urbanizacija mogli su uzrokovati iscrpljivanje resursa, što je dodatno pogoršalo uvjete života u gradu. Druga teorija naglašava moguće unutarnje političke nemire. Iako Teotihuacan nije bio pod vlašću jedne osobe ili jedne dinastije, grad je imao strogo hijerarhijsku društvenu strukturu u kojoj su se kmetovi, trgovci i svećenici nalazili u različitim društvenim slojevima. Ovaj društveni jaz mogao je stvoriti napetosti među elitama, što je dovelo do političke destabilizacije i pada grada. Mnoge teorije također sugeriraju da su vanjske prijetnje, poput napada drugih plemena ili gradova, mogle pridonijeti padu Teotihuacana. Postoji mogućnost da su susjedni narodi koji su bili podložni napadima od strane nomadskih plemena iskoristili priliku da napadnu i osvoje grad. Međutim, nijedna od tih teorija nije u potpunosti potvrđena, a arheolozi još uvijek istražuju uzroke propasti ovog mističnog grada. Unatoč napustanju grada, ruševine i dalje fasciniraju istraživače. Teotihuacan je danas jedno od najvažnijih arheoloških nalazišta na svijetu, a u njemu su otkriveni brojni artefakti, freske i relikvije koje svjedoče o sofisticiranoj i bogatoj kulturi koja je tamo cvjetala. Najveća i najpoznatija od tih građevina je piramida Sunca, koja je i danas visoka više od 60 metara i dominira horizontom Teotihuacana. Ova piramida je, prema nekim teorijama, imala astrološki značaj i služila kao mjesto za obavljanje vjerskih obreda posvećenih bogovima, osobito bogu Sunca. Osim piramida, grad sadrži i brojne druge značajne spomenike, uključujući piramidu Mjeseca, u kojoj su arheolozi pronašli ljudske ostatke koji su, vjeruje se, bili žrtvovani u obredima. Teotihuacan je bio jedan od najrazvijenijih gradova svog vremena, a njegova umjetnost i arhitektura utjecali su na mnoge kasnije kulture u Mesoamerici, uključujući Tolteke i Azteke. Unatoč tome, njegov misteriozni pad ostaje jedno od najvećih pitanja u povijesti Mesoamerike. Teotihuacan danas i dalje bez odgovora na pitanja koja su ostala od vremena njegove propasti ostaje svjetionik za buduće istraživače koji pokušavaju razumjeti najdublje tajne ovog monumentalnog grada. Na kraju našeg putovanja kroz zaboravljene gradove stižemo do jednog od najpoznatijih i najlegendarijih mjesta u povijesti, grada Babilona. Smješten u srcu drevnog Iraka, Babilon je bio jedan od najvažnijih gradova u starom svijetu, poznat po svojoj izuzetnoj arhitekturi, naprednim inženjerskim dostignućima i nevjerojatnim strukturama koje su ga učinile simbolom moći i civilizacijskog napretka. Iako su se njegovi neusporedivi spomenici poput visećih vrtova i zidinama njegove ogromne palače smatrali čudima svijeta, Babilon je nestao kroz stoljeća, pogođen invazijama, političkim sukobima i prirodnim katastrofama. Ipak, i nakon tisućljeća, ovaj grad ostaje duboko ukorijenjen u mitovima, legendama i pjesmama, simbolizirajući ne samo prošlu moć, nego i misteriozne okolnosti koje su dovele do njegovog nestanka.
Babilon je osnovan tisućama godina prije Krista, tijekom vladavine Sumeraca i postao je jedan od najpoznatijih gradova Mesopotamije. Tijekom vladavine Hamurabija, jednog od najpoznatijih kraljeva Starog svijeta, Babilon je postao politički i kulturni centar regije. Za vrijeme njegove vladavine, Babilon je postao poznat po svom zakonodavstvu, koje je uključivalo poznati Hamurabijev zakonik, jedan od najranijih i najslavnijih pisanih zakona u povijesti. Hamurabi je uspio ujediniti mnoge gradove države pod jedinstvenom vlašću, što je omogućilo Babilonu da postane ekonomsko i kulturno središte u Mezopotamiji. Babilon je također bio poznat po svojoj impresivnoj arhitekturi. Grad je bio okružen ogromnim zidinama, koje su bile toliko velike da su se mogle koristiti za obranne svrhe, a same zidine bile su ukrašene spektakularnim vratima i tornjevima. Na čelu grada stajala je zapanjujuća Ištar vrata, koja su bila ukrašena plavičastim glaziranim pločicama na kojima su se nalazili prikazi lavova, bika i drugih simbola. Ovaj impozantan grad bio je također dom za viseće vrtove, koje su mnogi smatrali jednim od 7 čuda Starog svijeta. Iako danas ne postoje konkretni dokazi da su viseći vrtovi zaista postojali, njihova legenda ostaje duboko ukorijenjena u kulturi, a ime Babilon često se povezuje s tim čudom prirode. Međutim, unatoč svojoj moći, Babilon nije bio imunan na promjene koje su oblikovale povijest Mezopotamije. Grad je doživio brojne napade, a njegovo uništenje započelo je već u 6. stoljeću prije Krista, kada su ga osvojili Persijanci pod vladavinom Kira Velikog. Iako je grad nakratko obnovljen tijekom vladavine Aleksandra Velikog, nije se uspio oporaviti od političkih previranja i unutarnjih sukoba. Jedan od najvažnijih trenutaka u povijesti Babilona bio je njegov pad tijekom invazije Perzijanaca. Godine 539. prije Krista, kralj Kir Veliki osvojio je Babilon i usmjerio političku kontrolu prema novoj Perzijskoj dinastiji. Unatoč svojoj moći, Babilon nije mogao spriječiti pad pod ogromnim vanjskim prijetnjama, što je dovelo do postupnog slabljenja i nestanka grada. Nakon što su Perzijanci preuzeli vlast, Babilon je počeo gubiti svoju važnost i moć. Godine 331. prije Krista, Aleksandar Veliki je pokušao obnoviti Babilon, ali usprkos njegovim naporima da obnovi grad, Babilon nikada nije povratio svoju bivšu slavu. Iako su Aleksandrovi nasljednici pokušali ponovo izgraditi grad, političke i društvene nestabilnosti dovele su do njegovog potpunog nestanka u sljedećim stoljećima. Osim vanjskih invazija, Babilon je također bio pogođen prirodnim katastrofama, uključujući potrese koji su dodatno ubrzali njegov pad. Kroz stoljeća grad je bio zapostavljen, a zemlja oko njega prekrila je njegove nekadašnje ulice, palače i hramove. Štoviše, sve do modernih arheoloških iskopavanja, mnogi od babilonskih spomenika ostali su neotkriveni i zapušteni. Danas Babilon je ponovno predmet interesa s mnogim arheološkim timovima koji istražuju njegove ruševine. Iako je grad gotovo nestao iz povijesti, njegova baština, zajedno s legendama o visećim vrtovima i Ištar vratima, nastavlja fascinirati svijet. Babilon ostaje simbol prošle moći, ali i neprestanih misterija koje on još uvijek skriva. Njegova povijest i legende odražavaju ne samo briljantnost drevne civilizacije, već i njezinu krhkost, jer su veliki gradovi kroz povijest dolazili i odlazili, ostavljajući iza sebe samo tragove prošlih slava. Babilon danas stoji kao podsjetnik na veličinu, pad i neizvjesnost sudbine svih velikih gradova civilizacije.